lijep pozdrav u moje ime. Ja se svima zahvaljujem prvenstveno na dolasku. Naravno, zahvaljujem se i Ministarstvu graditeljstva i Ministarstvu obrane koji su konačno omogućili da se ova kuća danas počinje rušiti, a to prvenstveno zahvaljujući izgradnji ovog pontonskog mosta koje je danas smo obišli. Nadam se da će obitelj Škorčec sljedeći Božić dočekati u svojoj novoj kući. Mislim da nakon 5 godina je i vrijeme. Prije svega pozdravljam ministra i potpredsjednike vlade, gospodina Bašića i gospodina Anušića. Čestitam gospodinu Anušiću na imenovanju za ministra obrane i potpredsjednika vlade. Vjerujem da će on taj posao odlično obavljati, s obzirom da smo kao župani surađivali. Vjerujem da ćemo to raditi u budućnosti. Što se tiče ovog današnjeg rušenja kuće, kasnimo, to znate svi, to više nije tajna. I ono znamo mi reći, kad zapne i nitko ne može, onda može Hrvatska vojska. Dobro jutro svima, poštovani župane, poštovani gradonačelniče, kolega ministre, svi koji ste danas ovdje, naravno mediji. Evo, kao što je rečeno u uvodu, Hrvatska vojska, pobjednička Hrvatska vojska, i kada su ne samo ugroze, kad govorimo o vojnim ugrozama koje su bile 90. i 95. godine, 96. godine riješila onako kako se od nje očekivalo, nego Hrvatska vojska rješava i probleme koje se događaju temeljem velikih elementarnih nepogoda, u ovom slučaju potresa i ovaj lanserni most koji je napravljen za samo 3 dana, naša pukovnija, inženjerska pukovnija je odradila bez nikakvih problema i naravno pokazala spremnost da i dalje bude na raspolaganju, ne samo kad govorimo o obrani Republike Hrvatske, nego i o sigurnosti, nego kad govorimo i o obnovi od potrese, naravno svih onih drugih elementarnih nepogoda koji su proteklih nekoliko godina nažalost zadesile Hrvatsku, uvijek je Hrvatska vojska bila spremna pomoći i tako će naravno biti u budući. Čestitam zapovjedniku, čestitam svim tim dečkima koji su ovdje bili to odradili i spremni smo za daljnje zadatke pomoći gdje god bude bilo potrebno. Pa ja isto pozdravljam naše domaćine, gradonačelnika, župana, Anušića, ministra obrane, potpredsjednika vlade. Pozdravljam i saborskog zastupnika gospodina Đurovića. Pa danas mi je drago da sam ovdje u Donjoj Stubici, da svjedočimo ovom jednom trenutku, za mene posebnom trenutku na obnovi gdje se ja obiteljskih kuća i zgrada. Naime, ovaj posao oko uklanjanja i ugovaranja izgradnje zamjenske kuće je dovršen u svim mjesecu. Kada smo u to vrijeme i počeli gradnju 6 obiteljskih kuća, prije svega na području Donje Stubice. No, ovu kuću nismo mogli započeti niti uklanjanje, niti gradnju, s obzirom da ovaj potok je onemogućavao da teška mehanizacija, građevinska vozila, kamioni se uopće približe kući. Razmišljali smo dugo što ćemo sa ovom obnovom napraviti i sa gospodinom vlasnicom Škorčec smo bili u razgovorima oko neke druge alternative umjesto gradnje obiteljske kuće. Na kraju gospođa na tome je inzistirala, i to nije pravo. Mi smo se odlučili da zajedno sa Hrvatskom vojskom, i čestitam ovdje inženjerskoj pukovniji Karlovac, zahvaljujem ministru i Ministarstvu obrane što je vrlo promptno, brzo reagirao i napravili smo ovaj pontonski most, lansirni most, most Beli, kako se već stručno taj most zove. I evo, danas svjedočimo tom jednom početku radova. Mislim da i ovim postupkom pokazujemo koliko je Republike Hrvatske, koliko je vladi Republike Hrvatske važno obnoviti sve obiteljske kuće na području zahvaćenom petrinjskim i zagrebačkim potresom. I evo, zbog toga baš sam zadovoljan što danas možemo i na ovaj način, do sada nezabilježena kada provodimo ovu obnovu, provesti rušenje i izgradnju zamjenskih kuća. Mi ćemo, kao što je gospodin župan rekao, nastaviti s našom dinamikom. Nakon što smo na području Krapinsko-zagorske županije završili projekte Fonda solidarnosti, oni su pri kraju.